Gospođo Kokić, evo treći dan je bijelog štrajka ili kako vi uporno naglašavate mjera upozorenja. Je li bilo nekih novih ponuda ili razgovora sa ministarstvom, vladom? Do jutros ja nemam nekakve informacije da bi došle neke nove ponude ili poziv za razgovor. Dakle, za sada ništa. Da, kažu, svi ste otvoreni za razgovor i ministarstvo to tvrdi i vi to tvrdite, ali nikakvih novih razgovora do sada još nije bilo. Prvoga dana iznijeli ste podatke da se odazvalo više od 80% sudaca. To je ukupno ili samo članova udruge? Ministar Malenica poziva se na podatke iz e-spisa, oni su dosta drukčiji. To je ukupno, znači nama su se pridružili i suci koji nisu članovi udruge, a što se tiče ovih brojki koje su razlika, jučer smo mi iznijeli da je odaziv jučer bio još veći upravo zbog ovih iznošenja neistina od strane, odnosno ja to ne mogu reći je li to namjerno ili ne, meni se čini da možda ministar ne razumije sustav e-spisa i zapravo ono što sam i jučer rekla negdje, to ću opet ponoviti, dakle u e-spisu se vide ročišta, ali vide se i ročišta od savjetnika koji su sudski službenici i nisu odgađali rasprave. Drugo, ima sudaca sa visokih i viših sudova, dakle županijski, visoki, prekršajni, visoki, kazneni i tako dalje, koji uopće ne sude u ročištima kada su u drugom stupnju, nego održavaju sjednice koje se ne registriraju u e-spisu na ovaj način. Zatim kada se odgađa ročište na samoj raspravi, dakle mogu se i tu dogoditi situacija da se to ne vidi tog trena u e-spisu. Imate i suce u prvom stupnju koji recimo u ZK odjelima ne provode ročišta povremeno samo. Koliko je sudaca zapravo onda u štrajku od ukupnog broja? Prosječno 90%. Od ukupnog broja sudaca kojih je u zemlji, malo prije smo pričali. Oko 1670, ne znam točno sad točan broj, ali preko 1600. Gospođo Kokić, imate li potporu javnosti? Što vi mislite? Znamo da kako je javno mnijenje nekako prevladava u zemlji, znamo što ljudi prosječno misle o pravosuđu, da nije baš najbrže, neki presude čekaju i preko desetljeća, neki ih niti ne dočekaju. Što vi mislite o tome? Gledajte, ja ne znam kakvo je javno mnijenje. Jutros me vozio taksist koji mi je dao podršku. Dakle, ja ne mogu znati točno što je. Javno mnijenje se formira primarno prema izvještajima u medijima. Znate što u medije stiže. Uvijek nekakav senzacionalizam, nešto negativno. Nema izvještaja o tome da je 1670 sudaca riješilo priljev od 1.200.000 spisa godišnji plus još neke zaostatke. Dakle, to se ne iznosi, a to bi isto bio vrijedan podatak. Postoji jedno istraživanje, mislim Eurostat ili neko relevantan, gdje je ispalo da samo 5% osoba koje su imale direktan kontakt sa sudom, znači bili su sudionici sudskih postupka, su nezadovoljni i imaju lošu percepciju. Znači svih onih 95% nema. A ova generalna loša je zapravo od ljudi koji to pročitaju, čuju u medijima i slažu se s nečim što zapravo nemaju osobno iskustvo. Uh-huh. Dakle, sve to sa rezervom. Međutim, dopustite mi da se referiram na gospodina Crnčeca. Prvo, suci nisu zamoljeni da pričekaju. Nitko to, možda da je zaista izvršna vlast, ministar, premijer, bilo ko, iza ljeta, kada je postignut onaj dogovor o prvoj i drugoj fazi, uočivši da neće stići do kraja godine, pozvali na razgovor udrugu pa rekli, gledajte, ne možemo, to je nemoguće, iz ovih i onih razloga, molimo vas da pričekate, date nam neki konkretan rok kada će to biti, znači neke faze koje su realne, izvršive, možda bi izbjegli ovo danas. Međutim, nas se od onda ignorira. Zaista nas se izigralo, jel? I tako se suci osjećaju i zato su krenuli. Ja se slažem s kolegom, to je jedna neprirodna situacija trenutno u kojoj smo mi dovedeni ne zbog sebe, nego zbog onih koji nama određuju plaće i naš stav, znači sustav. Mi
ovo ne radimo samo zbog naših plaća. Nije pitanje golih plaća, nego je to uređenje sustava i naše neovisnosti. Kako je kolega Ljubenko rekao, sudstvo nije važno samo stranka koja je to je sustav koji garantira svojom neovisnošću zapravo svim građanima određena prava, odnosno njihova prava građanska i ljudska. Dakle, to je puno šira baza koja se treba imati u vidu nego samo naša plaća kao plaća. Jel? Gospođo Kokić, ako se ne postigne dogovor u ova 2 tjedna, što dalje? Pa, ne, morate mi dopustiti da vam ja sad ne mogu odbiti sve naše adute, jel? Ne znam. Vi ćete imati dakle, mi ćemo imati prvoga, sastanak drugog, jel? 1. veljače. Bit će sastanak upravnog odbora na kojem će se odlučiti o daljnjim postupanjima. Dakle, šta će to biti ne znam, niti mislim da je u redu da sad to nešto spekuliramo. Ono što bi se htjela referirati ponovo na gospodina Crnčeca, gledajte, izgovor da radna skupina nije mogla raditi zato što je bio štrajk službenika i namještenika, jer suci su mjere provodili samo 2 tjedna. Dalje je bio štrajk službenika i namještenika. Dakle, nisu suci štrajkali. Jasno. To je, oprostite, ali vrlo, ne bih rekla neodgovoran, ali vrlo čudan izgovor.